će biti to zanimljivo, kako gledate na njihov povratak. Izbori su, kao što vele ljudi godinama, festival demokracije, sretno im bilo. Bolje pitanje za HDZ, da li zabrinuti, jer oni dva su puno bliže njima nego nekom lijevocentrističkom biračkom tijelu. Njihovo je pravo da se ponovo aktiviraju u politici, no ne očekujem da će imati osobiti uspjeh, jer su već do sada pokazali što mogu i građani kao takvi prepoznaju. Suradnja sa Karamarkom, nismo o tome do sada razgovarali, niti ga vidimo u nekoj perspektivi kao partnera, tako da sumnjam, nemamo uopće nikakve pregovore na tom tragu. Ja mislim da će biti još i novih starih aktera u predizbornoj kampanji, ništa to puno ne iznenađuje, vidjet ćemo kako će im ići. Mislite li da neko njih može iznenaditi? Pa čini mi se da s obzirom na iskustvo s njima, ne, ali vidjet ćemo naravno šta će nam predizborna utrka donijeti, to je uvijek neizvjesno na kraju. Dakle, mislim da je politička scena zasićena, da se ništa novo van ovoga parlamentarnog neće pojaviti, a da će ostvariti nekakav značajniji rezultat na predstojećim parlamentarnim izborima, jer su svi dijelovi spektra pokriveni. Kada se MOST pojavio 2015. godine, tu smo imali podjelu, znači Milanović i Karamarko, dva jaka bloka, snažno suprotstavljena i mi smo uletjeli kao nekakav klin između toga, ali sada od svih dijelova spektra, od ekstremne ljevice, ne znam, Radničke fronte, pa do Možemo, pa do još desnijih, dakle, od nas koji smo na desnom centru, dakle, sve je pokriveno i ne vidim prostora za pojavljivanje nekakvih novih političkih aktera. Tako da onda nemam ni potrebe komentirati moguće suradnje s bilo kim. Ali